Autor izložbe Slobodan Rašić godinama je sakupljao stare fotografije i razglednice, a neke je i sam fotografisao. Prema riječima autora, izložba je svojevrstan hronološki presjek razvoja Banja Luke kroz motive na poštanskoj razglednici od Drugog svjetskog rata do danas. Tehnologijom ta se razglednica izgubila, na neki način u prodaji. Nestale su te lijepe želje koje su dolazile iz ili odlazile iz ovog grada. Dakle, fini krasnopis sa pozdravima. Izložba je u Banja Lučanima probudila nostalgiju, jer su se gledajući stare fotografije prisjetili kako je nekad izgledala Banja Luka, njene ulice, trgovi, mostovi i aleje. U kulturu prolazu započeo već prošle godine, 2018. godine, i nastavljamo ove godine da ovim ljetnim mjesecima oplemenimo ovaj prostor, da damo ljudima, umjetnicima, slikarima, fotografima, pjesnicima da budu ovdje da predstave svoje radove. Biće još lijepih, nadam se, događaja u našem gradu, da malo kulturu stavimo na neki pijedestal. Izložba koja će za posjetioce biti otvorena do 28. avgusta svojevrstan je pokušaj da ostane trag razglednica u Banja Luci koje su potisnule društvene mreže i moderna tehnologija.